subscribera i 100 pregleda ili 20 lajka ili manje, možda i 8, 10, nebitno. Možete dobiti premium account kao što vidite ovdje, Marko premium account, pošto ja u stvarnom životu sam Marko. I to je to, ako stignemo dakle što sam rekao, evo ovdje će pisati na ekranu vašem što sam rekao. Eto, i to što sam rekao, ako stignemo dotle, možda dobijete premium na koji rade. Znači, nisu hakovani, kupljeni. I to je to. Goodbye, moji dragi gledalci, gledali ste tutoriali gameplay.